unutra je Boro. Samo unutra žice gotovo. Šta vam bojite? Ti, moram bi saznati gdje im je prvo odmorište. Evo, koliko neko odnosno od stola? Morat će izvat pušku i bit će sva. Hoće da se vidim, jer tu. Kaj? Ovoga trči. Ovoga se. Nema problema. Žele, kak ti? Krasno, slobodno.
Тише тихо вода. Očekujemo nailazak dijela kolone pripadnika teritorijalne obrane koji danas napuštaju Petrinju nakon što su snage UNPROFOR-a preuzele kontrolu i odgovornost na ovom području. Petrinja je oslobođena 21.9. prošle godine i većina ovih boraca je bila na prvoj obrambenoj liniji Republike Srpske Krajine. Sa nama je zamjenik komandanta 2. bataljona, poručnik Nikola Fićur. Pitaćemo ga kako se odvija demobilizacija, kako je organizirana i kako se on osjeća kad smo u situaciji da je rat na kraju. Pa odmah na ovo zadnje pitanje da vam odgovorim, osjećam se veoma dobro. Smatram da je ovo bilo potrebno. Smatram da smo kroz ovo vreme ratovanja dokazali da smo dostojni i da smo za ovo što smo se borili i izborili. Zahvalni smo svim borcima, učesnicima ovog rata za oslobođenje Srpske Krajine. Ja im se od sveg srca zahvaljujem. A inače, demobilizacija se odvija po unapred predviđenom planu, onako kako su odrednice Vensovog plana i nalagale. Mi se jednostavno povlačimo na sadašnje odredište, što je u skladu, kao što rekoh malo prije, sa Vensovim planom. To je po meni sasvim u redu. Mi smo svoj dio posla obavili. Sad je na civilnim vlastima, na političarima. Ja vjerujem da će i oni ovako uspješno obaviti svoj posao, kao i mi do sada.